Na početku novog videa pozivamo vas da prije gledanja kliknete na subscribe. Ništa vas ne košta. Travanj je najokrutniji mjesec, kaže jedan velikan 20. stoljeća, govoreći o pustoj zemlji na kojoj onda rađanje proljetnog novog života ostavlja još veći dojam pustoši i praznine. Travanj evo izgleda kao najokrutniji mjesec, može biti poguban, opasan i za superheroje kao što je Vili Beroš, ministar Beroš. Pokušat ću pojasniti ovih 5 minuta zašto podržavamo inicijativu za smjenu ministra Beroša. Zašto to nije neka puka predizborna tlapnja, daću 6 vrlo jasnih konkretnih argumenata, 6 Beroševih grijeha na koje bih volio čuti odgovor od njega ili od premijera Plenkovića. No nije problem samo u Viliju Berošu. Prošlo je 5 godina kako je Andrej Plenković na čelu hrvatske Vlade, hrvatskih Vlada i sada kad podvučemo crtu nakon 5 godina, 5 godina je jedno solidno razdoblje. Oni i ovi koji su proučavali Kardelja i formirali se na tome znaju da je petoljetka jedan ciklus u kojem se mogu napraviti društvene ekonomske reforme. Nakon ovih 5 godina jasno je kako Plenkovićevoj Vladi sređivanje zdravstvenog sustava nije bio prioritet, štoviše kao da im odgovara neuređenost i nesređenost tog sustava. Jer u tih 5 godina nije poduzeta nijedna konkretna mjera za stabilizaciju zdravstvenog sustava ni na jednoj razini, ni financijskoj, ni organizacijskoj, ni kadrovskoj. Odabir ministara pokazuje koliko Plenković drži do zdravstva. Ministar Kujundžić je protratio 3,5 godine i jedina promjena koju je napravio u sustavu zdravstva tiče se naziva ministarstva, iz Ministarstva zdravlja u Ministarstvo zdravstva. Gubici su se gomilali te 3,5 godine kao što se nastavili u godinu i par mjeseci ministra Beroša, liječnici i medicinske sestre su odlazili iz sustava, nisu pokrenute nikakve organizacijske promjene. Beroš je nastavio tim putem nečinjenja. I njegov prvi grijeh je grijeh nečinjenja. Nije financijski racionalizirao sustav, štoviše u prošloj godini za njegovog ministrovanja troškovi u zdravstvenom sustavu su narasli iako je opseg pružene usluge značajno smanjen. Kako? Zašto? Drugi grijeh, njegova vizija financijske stabilizacije sustava koju je iznosio prvenstveno se temeljila na novim nametima. Novi porez, nove trošarine, nova izdvajanja za zdravstveno osiguranje. To je kao, neko je u javnosti dao tu zgodnu usporedbu, kao u sustavu navodnjavanja koji gubi vodu nepotrebno, ćemo riješiti problem time što ubacujemo više vode. 3. Beroš je bezrazložno produljio nabavljanje zaštitne opreme, testova i drugog materijala za borbu protiv Covida izvan sustava javne nabave. Svjetsko tržište se davno stabiliziralo, zašto je to i dalje izvan sustava javne nabave? Pa možda upravo zato da bi poslove mogli obavljati cvjećari, priručni fotografi i sl. 4. Totalna neorganiziranost sustava naručivanja za cijepljenje. To je ono o čemu svjedočimo zadnjih dana. A podsjetit ću da mi u Hrvatskoj imamo izvrstan sustav e-naručivanja pacijenata koji je prepoznat u Europskoj uniji kao izvrstan. Dakle, imali smo nekakve temelje i znanja. 5. Nesankcioniranje prekorednog cijepljenja političkih moćnika, čak i onih koje je osobno postavio kao 35-godišnje zdrave članice Upravnog vijeća KBC-a Zagreb koja se zajedno sa jednako zdravim, jednako mladim suprugom cijepila među prvima u Hrvatskoj. I 6. problem duga veledrogerijama. Kažu riješili su problem, a nisu ga riješili nego su se zadužili kod banaka pa smo sad dužni dio veledrogerijama, dio bankama. I problem će opet eskalirati za 5, 7 ili 9 mjeseci svejedno. Evo ovo je tih 6 razloga, mogu govoriti i o 2,5 milijarde kuna koliko sustav duguje zdravstvenim radnicima po pitanju naknade za prekovremeni rad, ali i osnovicu. Beroš kaže ovako, citiram, red se može napraviti kad se kupuju sir i vrhnje, ali takvog reda kad je cijepljenje u pitanju ne može biti. Završen citat. Eto mu ozbiljnosti pristupa i organizacijskih sposobnosti. Takvim stavom abolira one koji su već zlouporabili sustav i potiče, a istovremeno i ohrabruje druge da učine isto. E sad kako čovjek koji ima takav javno izražen stav može provesti reformu jednog od najsloženijih javnih sustava? Nikako. Što treba učiniti? Kažu lako vam je pametovati. Znamo što treba učiniti, ali vladajući nemaju političkog kapaciteta za to. Sve već piše u Nacionalnoj strategiji razvoja zdravstva 2012. do 2020. Međutim, to je ostalo mrtvo slovo na papiru.
Ministar Beroš je na početku epidemije optuživao liječnike da su petokolonaši, da su sa skijanja donijeli covid, najavio istrage, do toga nikada nije došlo, a danas smo u poziciji da njega istražuju državna tijela zbog posla s platformom Cijepise.hr, što je, ponavljam, najmanji problem. Gospodine predsjedavajući, kolegice i kolege. U zemljama i s manjim problemima i manjim aferama u upravljanju s covid krizom i sustavom zdravstva ministri odlaze. Ali što je s Ministarstvom zdravstva? Što je s Vladom? Ministarstvo zdravstva je uvijek bilo prepušteno samo sebi, a ministri su imali i potpunu autonomiju. Ministar Vili Beroš je prvi ministar zdravstva u povijesti kojemu je Vlada oduzela autonomiju, dodijelivši u travnju 2020. kriznom stožeru iste ovlasti koje ministar zdravstva ima prema Zakonu o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. O ustavno-pravnim problemima statusa kriznog stožera već je struka rekla svoje, pisao je posebice i profesor Đorđe Gardašević. Činjenica je da epidemijom upravlja posebno vladino tijelo u kojemu je ministar zdravstva samo kotačić, onaj koji pristojno govori hvala na pitanju. Jer činjenica je da je 23. prosinca prošle godine Vlada provedbu plana i programa cijepljenja protiv Covida-19 delegirala Ministarstvu unutarnjih poslova, pa onda Ministarstvu zdravstva, Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje i Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Tako da su za kolaps plana i programa cijepljenja odgovorni Vlada, MUP, Ministarstvo zdravstva, HZZO i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Nadalje, ministar je prošle godine potpisao ugovor o javnoj nabavi s tvrtkom Cuspis za platformu Cijepise.hr koja je, osvjedočili smo se, totalni promašaj. Ministar međutim nije prozvan po zapovjednoj odgovornosti nego kao osoba koja je imala privatne motive da potpiše ugovor s vlasnikom tvrtke Vinkom Kojundžićem. Zbog Vinka Kojundžića i bivšeg HDZ-ovog direktora HZZO-a Večeslava Bergmana, USKOK je još 2009. upao u HZZO, pretražio sve ugovore potpisane s IT tvrtkama povezanim s Kojundžićem. To se dogodilo nakon serije tekstova koje je godinama pisala Nataša Škaričić, a ključni su bili oni koje je pratila dokumentacija iz koje se vidjelo da je Vinko Kojundžić se predstavljao kao savjetnik HZZO-a za informatizaciju, iako to službeno nije bio. On je komunicirao i s londonskom podružnicom i s njujorškom centralom tvrtke ProLifix ili ProLifix koja je HZZO opskrbljivala softverom te joj je nudio sastanak s direktorom HZZO-a na kojemu će im on, pod navodnicima, prenesena će im biti posebna poruka. Jasno, Kojundžić je tada bio samo vlasnik IT tvrtke. U bilo kojoj drugoj zemlji objava takve dokumentacije značila bi kraj za političkog dužnosnika, Bergmana je na kraju smijenio Milinović, ozbiljniju USKOK-ovu istragu i kraj suradnje takve firme s javnim sektorom. No u Hrvatskoj se stvari brzo zaboravljaju i na to HDZ računa, pa su se onda preko HDZ-a prelile i na Bosnu i Hercegovinu. Dakle, gdje je Zavod zdravstvenog osiguranja posao informatizacije zdravstvenog sustava 2012. povjerio dakako Kojundžićevoj firmi Cuspis Zagreb. Od 2012. ta firma ima ekskluzivno pravo na održavanje i nadograđivanje postojećeg informatičkog sustava. Konačno, 2019. ministar zdravstva Milan Kujundžić potpisuje ugovor s Cuspisom IN2 i IN-CON vrijedan preko 6 milijuna kuna za izradu platformi e-Cezlih i e-Cijepih. Valja upozoriti, e-Cijepih je program s registrom cijepljenih osoba i on je 14. siječnja 2012. u dopisu koji ministar Beroš potpisuje i šalje svim županijskim zavodima za javno zdravstvo u točki 7 spomenut kao program u koju se upisuju cijepljeni protiv bolesti Covida-19. I u mnogim drugim dopisima, unatoč tome što je Cuspis 20. potpisao poseban ugovor za izradu platforme Cijepise, zašto je u godinu dana Cuspis dobio sredstva za izradu čak 2 informatička sustava za registraciju cijepljenih osoba? Zašto su oba korištena u ovoj situaciji?
Ne znamo, ali predlažem da se time bavi USKOK. Svakako Beroš je posljednji HDZ-ovac koji je došao na uhodani odnos HDZ-ove administracije s Vinkom Kojundžićem. Ostao ministar Beroš ili otišao, hoće li netko istražiti je li napravljena primopredaja softvera, ako jest tko ju je obavio i potpisao, da nema primjedbi na rad i je li istekao jamstveni rok.